Dragi slušatelji, naša gošća je Antonija Tomić, nova predsjednica udruge umirovljenika u Ljubuškom. Antonija, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala vam na vašem pozivu i ovim putem pozdravljam sve vaše slušatelje. Što bi Antonija valjalo na samom početku ovog razgovora reći o udruzi umirovljenika s obzirom da ste ju tek nedavno preuzeli? pa sad trenutno uh, to je sve malo teže uh, reći ovo su sami počeci uh, kao što ste rekli tek sam dva mjeseca u toj ulozi uh, dosta posla je odrađeno međutim uh, treba još treba još puno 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 uh -huh. toga napraviti uh, sami nismo u mogućnosti sve to odraditi u naši prvi znači prvi čovjek koji nam je izašao u susret, koji nam je pomagao da krenemo sa radom je naš gradonačelnik mm -hmm. Vedran koji je ne samo radi svoje kao te neke dužnosti prema gradu Ljubuškom, nego i srcem Raširenih ruku nas je dočekao i primio, e, prošle godine isto tako je darivao sve naše umirovljenike sa Božićnicom, e, iznio nam je svoj plan da mu je to u planu i ove godine napraviti, e, razmatrali smo da li bi e, išli sa tom Božićnicom od 100 maraka za sve umirovljenike prije Božića ili poslije Božića, pa smo ipak zaključili da je bolje prije božića jer ne zove se žaba božićnica da što se trenutačno odvija odnosno događa u udruzi uh, neki su radovi u pitanju uh, da upravo to uh, e to su te stvari koje nam je pomogao gradonačelnik grada ljubuškog uh, sredstvima koja smo dobili uh, krenuli smo sa promjenom otvora što je jako nužno da osposobimo te prostorije da bi mogli nastaviti sa nekim normalnim, adekvatnim uh -huh. radom u tim prostorijama da bi mogli uh, pozvati sve naše umirovljenike na neka druženja, na neke uh, radne aktivnosti na evo Određene radionice, Točno, susrete da, i slično da, da. Uh, Zapravo da su sad uredi sređeni uh, I ti Antonija bi bila tamo sad Međutim to je još uvijek nemoguće Pa uh, je važno reći našim slušateljima Da se mogu obratiti tebi na broj telefona uh, Da, uh, znači imamo broj telefona 063 600 244 to je broj e, na kojem sam ja uvijek znači na raspolaganju za sve naše umirovljenike za sve potrebne informacije znači trenutno naša udruga a, što možemo obavljati a, to su nova članstva kojih je evo iz dana u dan sve više i više a, imamo znači a, potpisane ugovore sa Reumalom. Banje Fojnica gdje preko naših uputnica, znači naši članovi dođu u našu udrugu, mi im izdamo uputnicu i sa tom uputnicom imaju veći popust na boravak u Reumal Fojnica. Dobro, ono što je još zanimljivo napomenuti, a to je da grad Ljubuški preuzima od iduće godine, ako se ne varam, posebnu ulogu kad su u pitanju udruge umirovljenika u našoj županiji? Da, ovako to ide, znači svako četiri godine je jedan grad zapadnohercegačke županije je centrala, trenutno je posušje. Iduće godine mi dobivamo tu ulogu, znači mi ćemo biti centrala za sve udruge zapadnohercegačke županije. Uh, šta bi još istakla, znači da bi mi mogli obavljati taj posao potrebne su nam donacije pošto nemamo nikakvu adekvatnu opremu uh, sa kojom bi mogli obavljati te poslove. Ja bi ovim putem uh, pozvala sve ljude dobre volje, uh, sve naše gospodarstvenike, gospodarstvenike da. Mm da nam iziđu u susret, da nam pomognu, da opremimo naše prostorije da bi mogli obavljati te poslove i uz to da bi mogli pružiti našim umirovljenicima što bolje i što kvalitetnije usluge u biti sve što je u našoj moći. Uh, vjerujem da zaista imaš planove da se udruga umirovljenika uh, podigne na veću razinu da pa upravo zato sam se i prihvatila ovoga posla uh -huh. bilo je ono da ne bi što meni ovo treba što meni ovo treba uh -huh. međutim žao mi je bilo često sam u fojnici pošto sam ja invalidski umirovljenik uh -huh. mnogi prokomentiraju a umirovljenika tako mlad međutim nažalost invalidski sam umirovljenik i često sam u banjama i videći gore udruge kako funkcioniraju jako mi je teško padalo kad bi vidjela da jedino ljubuški nekako zaostaje. A? da mm. da i s tog razloga i prije sam uvijek pomagala znači svima kojima sam mogla sa savjetima sa nekim informacijama do kojih bi došla i onda su ti ljudi u biti mene potakli. Zašto ne bi? Da. Ti kao preuzela to i eto tako sam došla do te funkcije. Jer iz vlastitog iskustva znači imaš i veliko znanje i suosjećanje naspram jednoj takvoj skupini ljudi. Točno tako, točno tako. Dobro, vratimo se još malo na članstvo. Znam da je tu minimalni iznos novca članarine, za stare umirovljenike, znači stare članove, ovo stare pod navodne znake, znači članove koji su tu već duži niz godina, a za nove članove je isto tako neki iznos u pitanju. Pa evo, malo nam o tome još nešto reci. Pa je ovako, znači, naš fond, mi nemamo, znači, nikakvi se stava sa strane uh -huh. da se puni naš fond. Naš fond se puni samo od naših članova, od naših uh, članarina koje su do sad bile jedna marka. Uh, sve druge udruge uh, koje su radile u pravom smjeru, naša udruga nije mogla raditi, imali smo uh, starijeg člana uh, koji je to čovjek u godinama i nije zdravstvenom stanju, nije dobrog zdravstvenog stanja. On je se trudio koliko je mogao, znači maksimalno je davao sve od sebe i u tim uvjetima. Članarina je bila i ostala jednu marku već godinama u drugim udrugama, a te članarine već više od trije godine su dvije marke. Sad, mi ne možemo znači za naše Stare članove ne bi bilo ok, ne bi bilo fer naravno, bez suglasnosti tih članova da podižemo njihovu članarinu. Ali za nove članove koji se su u suglasnosti normalno od sad bi članarina išla dvije marke. Ima li zainteresiranih novih članova? Ima. Evo, od kad sam ja preuzela, znači, od kad sam ja krenula s poslom, sve više i više ljudi se javlja i imaju želju da postanu članovi naše udruge. Zato baš zato bi mi bilo drago, znači, da ovo sve podignemo na što veći nivo da uredimo naše prostorije, da pomognemo svim našim umirovljenicima. Uh, neki to nazivaju uh, treća dob. dob. Ne bih rekla, jer evo, ja sama nisam ta treća dob. Uh -huh. Znači, tu ima dosta nas i mlađih. Uh -huh. Invalidskih umirovljenika, nažalost, ali to kažem opet uh, vođena iskustvom, sve što sam prošla, sve što sam doživjela. Želja mi je znači, da olakšam koliko je u mojoj moći tim ljudima život u svim ovim uvjetima i u svemu što ti ljudi prolaze. Zato bi još jednom ovim putem zamolila sve ljude dobre volje, sve naše gospodarstvenike da nam pomognu, da nam se pridruže u ostvarivanju ovih naših ciljeva odlično evo ja bih još jednom uh, te pozvala da kažeš koji je broj mobitela na koji se mogu nakon ovog svega što su čuli umirovljenici javiti uh, to je znači mobitel koji je uvijek uz tebe i znači ti se njima na raspolaganju ukoliko te nazovu jer trenutačno uredi nisu još u funkciji točno tako mada uh, ja je izvjesno vrijeme provedem u uredu onako mm -hmm. kako mogu koliko mogu, ali kad nisam u uredu, znači broje stavljen na vrata taj broje 063 600 244 Hvala ti lijepa Antonija što si bila gošća u programu Radio Ljubuškog i zaista ti želim uh, puno puno a, odličnih poteza kad je u pitanju ovaj tvoj novi poziv a, koji vidim da radiš nekako zdušno i uh, da zaista našu udrugu umirovljenika podigneš na jednu takvu razinu gdje će uh, i umirovljenici zajedno s njom rasti kako god to zvučalo u onom dobrom i sigurnom smjeru da osjećaju sigurnost kad im je nešto potrebno da se mogu javiti pa u biti uh, to jest moj projekt to jest moj plan Uh, mnogi ovako znaju reći da sam jako tvrdoglava Pa sam se odlučila da svoju tu mm -hmm. tvrdoglavost Iskoristim za neke dobre stvari Za dobrobit svih onih koji su u potrebi I kojima treba pomoć I sigurna sam da ćeš uspjeti Hvala ti još jednom Hvala vama